Lijep pozdrav svima. Ja sam general pukovnik Boris Šerica, pripadnik Hrvatske kopnene vojske, ulozi čelnika provedbenog stožera Ministarstva obrane i oružanih snaga i ove godine, kao i dosadašnjih godina, oružane snage unutar ustrojstvenih cjelina Ministarstva obrane pružaju potporu u organizaciji provedbe svečanog obilježavanja Dana pobjede domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja je 27. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. Temeljem odluke ministra obrane formiran je provedbeni stožer Ministarstva obrane i oružanih snaga sa zadaćom pružanja potpore i koordinacije, posebno znači koordinacije sa Ministarstvom hrvatskih branitelja, Ministarstvom unutarnjih poslova i ovdje sa našim domaćinima gradom Kninom. U provedbeni stožer uključeni su djelatnici Ministarstva obrane i oružanih snaga, a sam rad na terenu obuhvaća znači angažman svih, praktički svih pripadnika iz svih grana i podređenih postrojbi oružanih snaga. Ta potpora obuhvaća uređenje lokacija provedbe svečanosti u koordinaciji sa našim domaćinom gradom Kninom. Godine ćemo imati priliku vidjeti sve ono čime raspolažu oružane snage Ministarstva unutarnjih poslova, isto tako vidjet ćemo dio opreme koje koristi Ministarstvo hrvatskih branitelja, odnosno njihova uprava za zatočene i nestale. Što se tiče angažmana zrakoplovnih snaga, očekuje nas prelet MIG-ova 21, a isto tako helikoptera, tako da ćemo ove godine imati priliku po prvi puta vidjeti Black Hawk helikoptere ovdje, isto tako Kajove koje smo imali prilike nešto i ranijih godina vidjeti. I u završnici, znači kompletne ove svečanosti obilježavanja, nastup akro grupe Krila u Luvi. Što se tiče dodatne potpore, radimo tu znači na pružanje potpore u provedbi prijevoza uzvanika, sanitetskog i protupožarnog osiguranja. Na dnevnoj bazi mogu reći da je angažirano na provedbi aktivnosti pripreme lokacije oko 120 pripadnika, a na sam dan proslave na ovoj aktivnosti bit će angažirano otprilike 830 pripadnika Hrvatske vojske. Hvala lijepo. Branko Grk, državni tajnik u Ministarstvu obrane, evo sve skupno lijepo pozdravljam. Sa mnom ovdje od Ministarstva obrane je zapovjednik kopnene vojske, general Čerić, koji je na čelu provedbenog stožera. Naime, Ministarstvo obrane s ponosom ističe da smo i ove godine jedan od nositelja svih ovih programa. Normalno je da oružane snage, da tako kažemo, podmetnu najviše svoje leđe jer smo za to i opremljeni, imamo mogućnosti biti ti koji iznose najveći dio organizacijskih stvari koje se događaju. Ove godine, kao i prijašnjih godina, organizator naravno je vlada, tri ministarstva su tu kao su organizatori, nositelji programa, Ministarstvo obrane, dakle, sa oružanim snagama je to koje daje potpuno logističku potporu, stavljamo na raspolaganje sve ono što možemo dati, a možemo dati puno. U ovom dijelu konkretnijem što to ove godine u provedbenom smislu Ministarstvo obrane daje za ovu našu proslavu će govoriti general Šerić, a ja ću iskoristiti priliku da pozovem u Knin sve ljude dobre volje da pokažu jedno veliko zajedništvo, da se priključe i ove godine, da s ponosom obilježimo ovaj dan, toliko značajan za hrvatsku povijest, a naravno da se prisjetimo i svih onih koji su dali živote. Evo, sve vas lijepo pozdravljam, zahvaljujem što ste došli u ovako velikom broju i popratiti ovu konferenciju gdje se iznose sve najznačajnije informacije vezano uz obilježavanje ovoga nama najvećeg i najznačajnijeg praznika u Republici Hrvatskoj. Hrvatsko je dan pobjede domovinske zahvalnosti Dana hrvatskih branitelja i 27. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. Kao što vidite sa strane grada, ako ste prošli po gradu, grad je uređen, ja bih iskoristio priliku posebno zahvaliti djelatnicima Ministarstva obrane Republike Hrvatske koji su nam pomogli u uređenju cijelog grada, a posebno onih točaka mjesta gdje će se odvijati osnovne ove
aktivnosti vezano uz samo obilježavanje ovoga praznika. Grad Knin je inače mjesto središnje nacionalne proslave ovoga velikog praznika i mi smo ovdje, ja sam ovdje kao domaćin ovoj konferenciji, ali inače gost kao i svi ostali na obilježavanju Dana pobjede. Međutim, nakon centralnog događaja, grad Knin organizira i uz taj centralni događaj organizira dosta različitih drugih događanja. Ta događanja traju već neko vrijeme, kao i svake godine, prije samog Dana pobjede, domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja, a na sam dan, nakon završetka ovoga središnjeg službenog dijela, grad Knin organizira koncert, konkretno u večernjim satima, koncert Doris Dragović. U 9 sati nakon koncerta ćemo imati veličanstveni vatromet u organizaciji grada, jo? A nakon toga će biti koncert opće opasnosti. Hvala uz Ministarstvo obrane, još i Ministarstvo hrvatskih branitelja koje nam je pomoglo pa i financijski, a i koordiniranje vele aktivnosti na sanaciju nekakvih manjih oštećenja koja su uočena na, na glavnom trgu, na spomeniku Oluja 95. Srećom to smo uspjeli, nažalost zbog vremenskih prilika se to desilo baš pred samom Oluju, ali smo uspjeli to sanirati, ako vidite dolje na trgu više nema onih većih oštećenja. Ali opet i u dogovoru sa ministrom branitelja planiramo napraviti jednu veću sanaciju, sveobuhvatnu sanaciju tog spomenika, jer nadam se da će to i dalje ostati centralno mjesto obilježavanja Dana pobjede i u budućnosti. Toliko od mene, ja bih još samo iskoristio priliku i pozvao sve građane Republike Hrvatske da dostojanstveno, da prvo da dođu u Knin, ko može, ko god može, u što većem broju, da dostojanstveno obilježimo ovaj dan, ovaj najveći naš praznik. I to je to. Možda general Šerić, govori se o tome koliko je Oluja i cijela naša vojska u Oluji zapravo bitno utjecala na neke vojne poglede, na vođenje rata. Jesu li vas strani vojni predstavnici oko toga kontaktirali? Jeste li bili u prilici iznositi svoje stavove o ratu i neka iskustva naše vojske u tom pogledu? Vi ste nagrađivani vojnik, pa vjerujem da ste izgledali. U Washington imao sam prilike sa svojim kolegama razgovarati o tome. I naravno da je njihov interes bio izuzetno jak da vide što smo mi naučili iz kompletne provedbe operacije Oluja. Kao što se zna, operacija Oluja do ovih događanja u Ukrajini, to je najveća operacija koja je provedena od Drugog svjetskog rata. Ima izuzetno značajno, znači pokupiti određena iskustva kako bi ih ugradili nekakve svoje vojničke poglede na ono što se dešava u vojnom smislu, nekako širen kontekst. Što biste vi izdvojili kao nekakvu ključnu poruku iz tog rata, ono što je činilo uspješnicu naše vojske? Jedinstvo hrvatskog naroda i jedinstvo i dobra uporaba svih elemenata nacionalne moći. I dobra koordinacija svih tih elemenata nacionalne moći. Pozdravljam državne tajnice i remote Krećane, Ministarstvo unutarnjih poslova, samo nezavodnog ravnatelja policije, gospodin Bajeć. Što se tiče Ministarstva unutarnjih poslova, kao i proteklih godina s naše strane, možemo reći da je u koordinaciji svih nadležnih operativnih struktura poduzeto sve mjere i aktivnosti kako ne bi došlo do ugroze sigurnosti. Nekoliko bitnih informacija. Prva informacija tiče se regulacije prometa. Regulacija prometa će biti privremena kao i prošle godine. Sve informacije koje se tiču privremene regulacije prometa dobivat ćete putem naših društvenih mreža, ponajprije Twittera, također preko Policijske uprave Šibensko-Kninske i preko odnosa s javnošću. Tako da pozivamo sve građane i sve zainteresirane koji žele doći na obilježavanje ove velike obljetnice, da prate informacije putem Ministarstva unutarnjih poslova. Ali također pozivamo građane prvo na strpljenje vezano za prometnu regulaciju, a drugo na mirno i dostojanstveno obilježavanje ove obljetnice, kako bismo svi zajedno dostojanstveno i u miru obilježili ovaj dan i kako zaista bismo svi i osobno
i u skladu sa zakonom pridonijeli da ne dođe nikakve